Poštovani gledatelji Dnevnika, dobra vam večer. Ostanite s nama. Evo što donosimo. Capak i Markotić pozvali građane da se cijepe protiv gripe. Cijepivo stiže u drugoj polovini listopada, osigurano 700.000 doza. Na sastanku gospodarstvenika s ministrom financija Zdravkom Marićem održanom u Hrvatskoj gospodarskoj komori raspravljalo se o petom krugu porezne reforme. Polaganjem vijenaca i sjednicom općinskog vijeća obilježen dan općine Lova su u okviru programa Miholjskih dana otvoren i centar kompetencija. U ekonomskoj školi Ivana Domca u Vinkovcima obilježen Europski dan jezika, učenici nosili zaštitne maske na kojima je na 10 jezika pisalo odgovornost. Ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak i ravnateljica bolnice za infektivne bolesti Alemka Markotić pozvali su građane da se cijepe protiv gripe koja, istaknuli su, u kombinaciji s koronavirusom može dovesti do teških komplikacija. Cijepivo protiv gripe u Hrvatsku stiže u drugom tjednu listopada, a ova je godina osigurano gotovo 700.000 doza. Cijena će mu biti 95 kuna, no niz rizičnih skupina ima pravo na besplatno cijepljenje. Capak je uvjeren da će ove godine biti ogroman interes za cijepljenje protiv gripe s obzirom na to da se u cijelom svijetu traži doza više. Dodajmo ovome kako su prema izvješću Nacionalnog stožera civilne zaštite u zadnje 24 sata zabilježena 223 nova slučaja zaraze koronavirusom, 5 osoba je umrlo, a 1226 slučajeva je trenutno aktivno. Među njima su 273 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga su na respiratoru 22 osobe. Na području Vukovarsko-srijemske županije novih je 8 pozitivnih osoba na koronavirus, 7 iz Vinkovaca i 1 iz Bošnjaka, izvijestio je Županijski stožer civilne zaštite. Pandemija koronavirusa dodatno je potencirala već postojeće probleme u gospodarstvu. Na sastanku gospodarstvenika s ministrom financija Zdravkom Marićem održanom u Hrvatskoj gospodarskoj komori raspravljalo se o petom krugu porezne reforme, ali i drugim problemima koji muče poduzetnike. Razgovaralo se i o zaštiti domaće proizvodnje te mogućnostima prilagodbe potpora za očuvanje radnih mjesta, uzimajući u obzir specifičnosti pojedinih sektora. Između ostaloga, poduzetnici također traže i izmjene u naplati poreza na dohodak u vidu povećanja neoporezivog dijela dohotka za radnike u prerađivačkoj industriji, te ponovno uvođenje olakšice za reinvestiranu dobit kako bi se potaknule investicije. Nama treba da nam se da prostor, da nam se omogući da recimo oni koji dobro posluju da i neke benefite daju radnicima koji se ne gledaju kao klasična plaća, nego kao nagrada i bonus. Taj korak je napravljen lani, želimo da se to proširi i sa drugim opcijama kako bi mogli dobre radnike, pogotovo mi u IT-u, nagraditi na jedan drugi način i tako ih zadržati u Hrvatskoj da nam ne odlaze. U svakom slučaju sva porezna rasterećenja koja se tiču prije svega gospodarstva, mi smo iznimno zainteresirani i koliko možemo sami pridonijeti, evo danas je ovdje dobar dio vrlo uglednih i jakih gospodarstvenika, da svojim modifikacijama i prijedlozima te mjere budu još što više i kvalitetnije. Dakle, snižavanje stope poreza na dohodak i stope poreza na dobit. Pa to je, ja mislim, više nego dovoljno. Dakle, s naše strane poruke su porezno rasterećenje, predstavljanje ovih mjera s kojima smo u javnom savjetovanju, ove zadnje projekcije koje smo jučer na vladi usvojili i naravno pogled prema naprijed, jer je ispred nas jedan veliki, veliki posao, izuzetno važan, izuzetno odgovoran, kao velika šansa koju ne smijemo propustiti, a to je Europska unija nove generacije, plan oporavka i otpornosti. U okviru 23. Miholjskih dana obilježen je dan općine Lovas. Zbog epidemiološke situacije ove godine
u reduciranom obliku. Svim poginulim i umrlim braniteljima i mještanima općine Lovas odana je počast polaganjem vijenaca i molitvom kod spomen obilježja masovne grobnice i spomen križa u središtu mjesta. Nakon toga na svečanoj sjednici općinskog vijeća istaknuto je sve ono što je učinjeno na području općine od posljednjeg obilježavanja dana općine, a bila je ovo prigoda i za nagraditi najbolje učenike. Općina Lovas, kao i većina drugih općina u istočnoj Slavoniji, stasala je na temelju koji su svojim životom izgradili branitelji i civili u Domovinskom ratu. Kod spomen obilježa masovne grobnice i spomen križa u središtu Lovasa, počast su im odali mještani, predstavnici općine Lovas i Vukovarsko-srijemske županije te izaslanstva državnog vrha. Svečana sjednica općinskog vijeća u Domu kulture bila je prigoda za istaknuti niz uspješno odrađenih projekata u minulih godinu dana, ali i one koji su trenutno u provedbi. Poput projekta Zaželi 2 koji je netom krenuo, uposlio 25 žena i 3 osobe u upravi projekta. Zaista jedan značajan projekt koji skrbi o 150 korisnika. Istaknut ćemo i projekt Mladi u poljoprivredi, budućnost, bitan zato što je se bavio mladim poljoprivrednicima, vrijedan 650.000 kuna. Tu je još i niz infrastrukturnih projekata. Od kanalizacije i vodovoda u naselju Opatovac, obnove državne ceste, asfaltiranja nerazvrstanih cesta i obnove potpornih zidova, do onih manjih, ali životno važnih projekata. To je rad našeg dječjeg vrtića, male škole, svih onih škola od tenisa, nogometa, tamburaša što polažemo za našu djecu, od demografskih mjera koje su značajne na području naše općine, mjera namijenjenih mladima, stipendija studentima. Predstavljene su i buduće aktivnosti općine Lovas, a među njima izdvojen je, a ujedno i najavljen, jedan iznimno vrijedan projekt. To je izgradnja zimske luke u naselju na Dunavu Opatovcu, projekt vrijedan 48 milijuna kuna, posebno značajan projekt za daljnji razvoj naše općine, ali i cijele ove okoline, također financiran 85% iz kohezijskog fonda i 15% iz državnog proračuna. Cijeli je to niz aktivnosti u kojima surađuju s razvojnom agencijom Tintl, susjednim općinama te Vukovarsko-srijemskom županijom. Takva suradnja i zajedništvo osobito je bilo važno u najtežim trenucima epidemiološke krize, kao i ulaganje u gospodarstvo. Što vas čini? I meni je drago da je dobro surađujemo s njim. Vasom i da je i mali čovjek, mala sredine može puno toga napraviti i pokazati u cijeloj Hrvatskoj. Pa je uopće Lovas na pojedinci u svoj Markišić i Tanja Cirva dobili su priznanja značajna i u natjecanju evropskih projekata, priznanja da su kvalitetno radili i kvalitetni projekti. No, uz sav trud, kao što se moglo čuti na svečanoj sjednici, ne bi se daleko doguralo bez onih koji svojim uspjehom nastaju unaprijediti i samu općinu, koja ih je i nagradila. One koji su to najviše i čekali, koji su, ja bih rekao, najzaslužniji, a to su naša dječica koji se svakim svojim postupkom se trudimo da oni što manje osjete ovakva današnju situaciju, pa evo njih ćemo već tradicionalno nagraditi naše odlikaše u osnovnoj školi, naravno na odlikaše i srednjoškolce. A uskoro će, kako se moglo čuti, dodijeliti stipendije svim redovnim studentima na području općine. Time, kao i brojnim projektima, stvaraju se uvjeti za kvalitetan život u općini Lovas, poručila je načelnica. U okviru svečanosti obilježavanja dana općine u Lovasu je upriličeno i svečano otvorenje centra kompetencija realiziranog u okviru projekta FedCC.net, to jest unapređenje prekograničnog poslovnog okruženja kroz razvoj centara i mreža poslovnih kompetencija. Normalno da je ulaganje u ljude, u centar kompetencija, u ljude koji će stvarati nova radna mjesta, nove proizvodnje, i zajedno u tom inkubatoru znanja u centru kompetencija će se znanje prenositi na nove mlađe ljude i u praksi to provoditi, stvariti nova radna mjesta i boljitak za općinu Lovas i sve nas. Nositelj ovog prekograničnog projekta je općina Lovas sa partneri grad Ilok i općina Bač u Vojvodini, u kojima će biti realizirane podružnice centra kompetencija.
Centar kompetencije u Lovasu će se baviti funkcionalnom hranom, dok će se u Iloku baviti turizmom, a u općini Bač organskom proizvodnjom. Opremljen je i vrhunskom kvalitetnom informatičkom opremom, a i pripadajućim namještajem. Služit će dalje za naše razvojne projekte. Razvijamo centar kompetencija u suradnji sa županijskim centrom kompetencija. Ovaj će se konkretno baviti funkcionalnom hranom. Znate da smo mi poljoprivredno područje. Uz realizaciju spomenutog centra kompetencija i njegove podružnice, glavne projektne aktivnosti između ostalog obuhvaćaju i izradu kurikuluma za potrebe malih i srednjih poduzeća, edukaciju, uključivanje tvrtki i osoba u program mentorstva, te uključivanje tvrtki i istraživačkih institucija u program pametne suradnje. Upravo nam kreću edukacije za mlade poduzetnike, za nekakva nova znanja, nove vještine, a evo ja ne sumnjam kako smo imali dobra iskustva, naravno s pomoć naše razvojne agencije Tintl, da će ovo biti još jedno mjesto tvornica projekata, mjesto gdje ćemo dalje razvijati projekte. Trenutno je raspisan poziv za programe obuke, znači početkom listopada planiramo tri programa obuke, znači prvi je o osnivanju i upravljanju startup poduzećima, zatim izbor i financiranje i financijski menadžment. To su edukacije na bazi 15 dionika koje će trajati 3 mjeseca i mislim da će one biti vrlo korisne jer će dionici moći steći veliko teorijsko ali i praktičko iskustvo koje će im znači dalje služiti u poslovanju. Podsjetimo, realizacija centra kompetencija vrijedna 936.000 kuna krenula je u veljači ove godine potpisom ugovora s izvođačem radova iz Štitara. Osnivanje centra kompetencija uz podružnice u Iloku i Baču je ujedno i glavni cilj projekta FED Sisinet, koji je s provedbom krenuo u srpnju 2019. godine. Kod partnera isto se obnavljaju zgrade, isto će, znači njihovi centri kompetencija će biti podružni se našem centru kompetencija, isto se provode edukacije, sve aktivnosti se paralelno provode kao općini Lovas i kod projektnih partnera. Cjelokupna projektna priča u službi razvoja gospodarstva i podizanja kvalitete života ističu iz općine. Otvaranje novih radnih mjesta, to je ono što sve nas zanima na ovom našem području koje je pogranično, gdje evo moramo čuvati ovu našu granicu i moramo dati sve od sebe da mlade ljude zadržimo ovdje, što cijelo vrijeme i radimo, a i da privučemo neke nove. Ukupna vrijednost projekta FED Sisinet u okviru kojeg je realizirani centar kompetencija iznosi 721.000 eura, a u 85%-tnom iznosu sufinancira ga Europska unija kroz program prekogranične suradnje Interreg i PASI. BBC Hrvatska-Srbija 2014-2020. Europski dan jezika na inicijativu Vijeća Europe od 2001. godine obilježava se 26. rujna. Opći ciljevi su upozoriti javnost na važnost učenja jezika i raznolikost raspona naučenih jezika kako bi se povećala višejezičnost i međukulturalno razumijevanje, promicala bogata jezična i kulturna raznolikost Europe i poticalo cjeloživotno učenje jezika u školi i izvan nje. Europski dan jezika obilježen je i ove godine u ekonomskoj školi Ivana Domca u Vinkovcima. Učenici su nosili maske na kojima je na 10 jezika pisalo odgovornost. Ovako je to izgledalo prošle godine na obilježavanju Europskog dana jezika. Učenici i nastavnici izložili su rječnike i knjige na stranim jezicima, ali i jela iz raznih evropskih zemalja. Ove godine drugačija slika, ali isti cilj. Mjesto radnje dvorišta ekonomske škole Ivana Domca, obilježavanje Europskog dana jezika u skladu s epidemiološkom situacijom. Na maskama koje danas naši učenici nose piše riječ odgovornost na 10 europskih jezika. Novim drugim maskama objavljenim na digitalnoj platformi poruke su svatko po svom nahođenju osmislili srednjoškolci. Akcija je pokrenuta povodom Europskog dana jezika početkom školske godine. Moja poruka je bila da svaki sat trebamo ruke prati bez da nas na to opominje mati. Every hour you should wash your hands without your mother warning you. Sudjelovali su sve srednje škole u Vukovarsko-srijemskoj i Osječko-baranjskoj županiji, profesori stranih jezika, engleskog, njemačkog i italijanskog.
Do sada, koliko sam ja primijetila, bilo je negdje 350 uradaka, znači na toj platformi gdje su učenici postavljali svoje maske, tako da je odazov prilično dobar. Najbolje osmišljena maska i slogan izabrat će se na osnovu glasova. Učenici mogu glasati za najbolju masku i za najbolji slogan ove obilježavanje Europskog dana jezika. Iako živimo u vremenu kada je novac postao moć i visoko je na ljestvici poimanja bogatstva, ipak raduje činjenica da postoje mladi ljudi željni znanja i bogatstvo mjere upravo znanjem. Nadam se da ću naučiti još barem jedan jezik, da ću proći ostale kulture i da ću možda tako još naučiti nešto, tako da naučim još neke spoznaje. U Europi postoji preko 200 europskih jezika, još i više ih je, s obzirom na to da postoje i oni jezici koji se govore među građanima čije su obitelji porijeklom s drugih kontinenata. Europski dan jezika ustanovljen je na inicijativu Vijeća Europe 2001. godine, obilježava se svake godine 26. rujna. Da je čovjek bogat, odnosno da vrijedi onoliko koliko zna jezika. U komunikaciji u okviru Europe i svijeta to je neophodno u sadašnje vrijeme. Znači, ne možete se maknuti, da tako kažem, ako ne znate barem jedan svjetski jezik. Upravo svjesni činjenice koliko je bitno poticati učenje stranih jezika i podržati ovu manifestaciju obilježavanja Dana europskog jezika, grad Vinkovci ove godine pružio je svaku vrstu potpore učenicima i profesorima, što je istaknuto tijekom obilježavanja. I na kraju još jedan zanimljiv podatak. U svijetu postoji između 6 i 7 tisuća jezika koje govori 7 milijardi ljudi podijeljenih u 189 samostalnih država. Izložba slika, skulptura i reljefa pod nazivom Likovna lirika kipara Antuna Ferbežara Tonče i slikarice Ružice Hraško održana je u galerijskom prostoru javne ustanove u kulturi Hrvatski dom u Vukovaru. Dvoje otočana imalo je želju izložiti svoje umjetničke radove u Vukovaru kako bi se predstavili tamošnjoj publici koja i inače može uživati u radovima umjetnika u galerijskom prostoru Hrvatskog doma. Gošće na izložbi koje su modnom revijom predstavile svoj rad bile su članice etno udruge Vrijedne ruke iz Vinkovaca. Ovo je 16. samostalna izložba kipara Antuna Ferbežara Tonče, otočanina koji je vukovarskoj publici predstavio svoje umjetničke radove. Ja sam hrvatski dragovoljac, branitelj, bila mi je želja da izlažem i velika čast što izlažem u Hrvatskom domu u Vukovaru. A i želio sam se da se predstavim zajedno sa prijateljicom vukovarskoj publici da vide da i vam na istoku Hrvatske, u najmlađem gradu, u otoku, postoji dobar kipar i slikarica. U njegovih 10 reljefa i jednako toliko skulptura u drvetu prevladava akt i groteska. Volim inače raditi ženske aktove, to mi opušta me. Plus toga, da nema žena, ne bi bilo ni svijeta. Da nema žene, u ovome slučaju slikarice Ružice Hraško, ne bi bilo ni zajedničke izložbe u Vukovaru pod nazivom Likovna lirika. Slikanjem se Ružica intenzivno bavi od 1982. godine. Njezino cvijeće i portreti izrađeni u tehnici ulja i akrila na platnu krase zidove galerijskog prostora Hrvatskog doma. Nešto smo se osuli, nismo ne funkcioniramo baš kao otočka udruga, ali evo i to ćemo u budućnosti popraviti, nadam se. Izložba je dio redovnog programa Hrvatskog doma Vukovar, čiji je inicijator pokretanja izložbi u galerijskom prostoru preminuli profesor, umjetnik i kipar Zdravko Dvojković, koji je za cilj imao pomoći vukovarskim umjetnicima, amaterima, kako bi što veći broj publike vidio i podržao rad svojih sugrađana. Do sada su se najčešće predstavljali domaći autori, dakle vukovarski amateri, ali evo sad ćemo imati prigodu predstaviti i naše prijatelje iz otoka, što me raduje. Nadam se da će ova suradnja biti i u buduće. Potporu u radu i likovno-kiparskom izričaju ovo dvoje umjetnika dobiva i od lokalne samouprave. U skorije vrijeme, kažu, nadaju se galeriji u otoku koja će tamošnju likovnu scenu podignuti na još veću razinu koju itekako zaslužuju, jer primjerice radove kipara Antuna Ferbežara Tonče trebala bi vidjeti i američka publika. Ove godine bi trebao biti prezentiran u Los Angelesu i u Denveru.
E, sada vidit ćemo, moj sljedeći opis najvjerojatnije će biti križni put, onda ruke i maske. Zajednička izložba začinjena je modnom revijom članica Vinkovačke etno udruge Vrijedne ruke, koja je inspirirana etnomotivima ovih krajeva. Izložbu Likovna lirika svi zainteresirani mogu pogledati do sredine studenoga. Toliko za večeras, podsjećamo još na vijesti koje su obilježile današnji dan. Capak i Markotić pozvali građane da se cijepe protiv gripe. Cijepivo stiže u drugoj polovini listopada, osigurano 700.000 doza. Na sastanku gospodarstvenika s ministrom financija Zdravkom Marićem održanom u Hrvatskoj gospodarskoj komori raspravljalo se o petom krugu porezne reforme. Polaganjem vijenaca i sjednicom općinskog vijeća obilježen dan općine Lova su u okviru programa Miholjskih dana otvoren i centar kompetencija. U ekonomskoj školi Ivana Domca u Vinkovcima obilježen Europski dan jezika. Učenici nosili zaštitne maske na kojima je na 10 jezika pisalo odgovornost. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. I dalje ostanite uz naš program. Doviđenje.